Kako će vjetar, ludi, zauzdati, kol pučini zabranit kipjeti, kol granicu želi naznačiti. U čojka je jedan hram vozdignut, zla obitelj tuge i žalosti, svaki smrtni na zemlji rođeni ovom mračnom obitelju vlada. Ovo gorko nasljedje ljudsko, čovjek čojku, čovjek sebi dava, najsretniji ga iz ništa stvaraju radi smrtne, tužne armone.